Svim bivšim i sadašnjim učenicima te svim bivšim i sadašnjim zaposlenicima čestitam 90. rođendan. Tim je riječima ravnateljica hoteljersko-turističke škole čestitala obljetnicu na svečanosti u Kulturnom centru Žerve u Opatiji. Škola je naime nastala davne 1939. godine u razdoblju između dva rata u Opatiji u kojoj je rođen hrvatski turizam, te postala okosnica obrazovanja kadrova u turizmu i hoteljerstvu, ne samo županije, nego i cijele države. Škola nastoji ići ukorak s vremenom, te omogućuje učenicima kvalitetno obrazovanje u skladu s trendovima i potrebama gospodarstva. Poticanje mobilnosti nastavnika i učenika postaje suvremeni imperativ. Ciljevi nabrojenih aktivnosti trebaju biti odgovor na potrebe tržišta za educiranom, osposobljenom radnom snagom. Obrazovanje treba biti multidisciplinarno, intenzivno i prilagodljivo u smislu da brzo odgovara na potrebe tržišta rada, te time usmjereno na primjere najbolje prakse. Škola je dobitnica mnogih priznanja za izvrsnost u obrazovanju, zahvaljujući nastavnicima koji svoje znanje nesebično prenose na mlade. Stoga smo jako ponosni na našu hoteljersku turističku školu koja obrazuje upravo takve kadrove već punih 90 godina, a uz našu ugostiteljsku školu, uz naš fakultet, možemo reći da je ovo upravo i grad Opatija i Primorsko-goranska županija, ovo područje, jedan centar izvrsnosti u obrazovanju takvih kadrova. U školi radi 6 mentora i 4 savjetnika. To je jedan respektabilan broj za jednu, pa rekli bismo, manju školu od 300 učenika. I to je nešto što vrijedi naglasiti u ovakvim danima. Učenici ove škole sudjeluju na domaćim i inozemnim natjecanjima, a mnogi od njih danas su vodeći ljudi najvećih hotelskih tvrtki i turističkih organizacija, na što su ponosni i sveučilišni profesori. 90 godina je zaista veliki jubileum. Znak je to da se postojanom kvalitetom 90 godina opstati u turbulentnim uvjetima u obrazovnom sustavu, u gospodarstvu i u turizmu, znači zaista jedan dokaz postojane kvalitete. Mali jubilej, veliki rezultati, veliki po onome što je škola stvorila, veliki po trudu koje su brojne generacije uložile da zaliju opatijske kamelije i odnjeguju cvijeće koje je isporučeno gospodarstvu sa kojim se danas ponosimo. Prorektorica sveučilišta u Rijeci uputila je snažnu poruku profesorima kako je svaki učenik vrijedan njihova truda. Želim reći, nemojmo klonuti duhom, nemojmo ne ulagati onaj napor koji možemo svi skupa uložiti. Danas slavimo, danas vidimo ovaj veliki primjer, danas slušamo sve ove lijepe podatke i neka nam to bude primjer svima nama u svim našim djelatnostima. A gradonačelnik Opatije budućim je poduzetnicima ponudio financijsku pomoć. Grad promišlja kako pomoći tim ljudima da se zaposle. Zbog toga, eto, ako niste znali, još jedan put moram spomenuti. Mi u gradskom proračunu osigurali smo financijska sredstva za sve one nakon završene škole koji žele otvoriti obrte, mala poduzeća, da stanu na svoje noge i da se upuste u poduzetničke vode. Uzmite sredstva grada Opatije i stvorite bolju budućnost i otvarajte radna mjesta. Gradonačelnik Dujmić školi je poklonio ček u iznosu od 20.000 kuna, a u ime zajednice ugostiteljsko-turističkih škola Hrvatske čestitku je uputio Ivo Bilić. Posebnu su pažnju dobili i nastavnici te djelatnici koji u školi rade više od 20 godina. A svim uzvanicima uručena je na poklon za ovu prigodu tiskana monografija o 90 godina rada Opatijske hoteljersko-turističke škole.